Danas će, moji dragi gledatelji, preporučiti jedan izvanredan prirodni lijek za kojega nikada niste čuli, a ima nevjerojatnu mogućnost pomoći zdravlju vaših zglobova. U današnjoj emisiji ću specijalno govoriti o vašim problemima u samome koljenu. Artroza koljena je učestalo oboljenje. Imam to preko 20 godina, radim sa pacijentima iz cijelog svijeta i sve što vi želite, one vaše bolove, ukočenost stupale, rješavati na potpuno prirodan način. Saznaćete puno više o današnjoj biljci, koje su njezine zdravstvene blagodati i na kraju emisije, ako budete ostali do kraja, dati ću vam jedan specijalni recept kako se pravi čaj od ove izvanredne biljke. Upoznajte nešto što se naziva mačja kanđa. Spada biljnoj obitelji tropskih i tropska je loza. Raste visoko, držeći se sa strane drveća, svojim trnjem u obliku kanđi. Stabla su obično visoka 30 metara i više. Mačja kanđa, također poznata kao uadegato, odnosi se na najmanje 20 biljaka sa oštrim zakrivljenim trmovima. U Sjevernoj Americi i Europi obično se koriste dvije vrste mačje kanđe. Uncaria tomentosa i Uncaria guineensis ima različita medicinska svojstva. I mi danas itekako dobro znamo da ova mačja kanđa, ova biljka, je porijeklom iz amazonske prašume. Danas itekako dobro znamo da oni autohtoni narodi Južne Amerike, pa u davna vremena recimo Inke, su koristile mačju kanđu za razne zdravstvene blagodati i liječenje puno problema u ono doba je bilo izuzetno potrebno. Ova drvenasta loza prije svega može pomoći u nizu ozbiljnih zdravstvenih oboljenja, pomažući tijelu u eliminaciji slobodnih radikala, koji uzrokuju oštećenja stanica. Mačja kanđa može stimulirati imunološki sustav, proširiti krvne žile, djelovati kao diuretik i opustiti same glatke mišiće, što je nevjerojatno bitno. Vi danas mačju kanđu jednostavno možete kupiti u dućanima zdrave hrane i danas se ona kupuje u obliku gelova, praha, praškova, kapsula, recimo i u obliku čaja. I onda se uzimate za razne zdravstvene blagodati. Prva situacija koja je nevjerojatno bitna, a trebate itekako dobro znati, znanstveno je utvrđeno da mačja kanđa ima nevjerojatan utjecaj na naš imunološki sustav. Vi kada imate artrozu koljena, u velikom broju slučajeva imate problema sa lošim imunitetom. Upravo mačja kanđa na svoj način značajno potiče rad našeg imunološkog sustava, povećava razinu onih te imunoloških stanica, prevedeno znači jači imunitet, manje problema vezani sa samim koljenom. Ono što možemo reći, studije itekako potvrđuju da mačja kanđa značajno pomaže kod simptoma osteoartritisa i reumatoidnog artritisa. Možemo reći, protuupalna svojstva su neka od najtraženijih u svijetu prirodnih lijekova, a mačja kanđa ovdje je itekako bitna. To se postiže prividnom imunomodulacijskim učincima kemikalija mačjih kanđi i organskih komponenti koji mogu spriječiti bol i prije svega upalu. Vam želim da jako dobro shvatite. Sušti problem zašto imate artrozu koljena biti će upala ili upalne situacije vezane specijalno za sinovijalnu opnu i onu hrskavicu koja vama najčešće oštećena. Vi kada djelujete protuupalno, kao što možete djelovati sa mačjom kanđom, manje upala, manje problema vezani sa samim koljenom. Ono što možemo reći, dr. Manuel Sandoval Casson i dr. J.A. Thompson, istraživači medicinskog centra LSU, objavili su studiju u kojoj se govori o protuupalnom potencijalu mačje kanđe. Upala u bilo kojem dijelu tijela, posebno u crijevima, rezultira pojačanom proizvodnjom oksidanasa i slobodnih radikala, koji su pretežno postali prepoznati kao vitalne komponente ozljeđivanja stanica i tkiva. I to na kraju uzrokuje sami rak. Jedan od onih dobrih znanstveno potvrđenih studija govori čak da mačja kanđa ima snažna antikancerogena svojstva. Osim što djeluje protuupalo, pomaže stanicama raka da počine, ajmo tako reći, samoubojstvo. Mi ovu situaciju nazivamo u medicini apoptoza, poticanje apoptoze, uništavanje stanica raka, čak sprečavanje nastanka stanica raka. Vama tu itekako može pomoći mačja kanđa. Dalje razmišljate da mačja kanđa itekako ima potencijalno zdravstvene blagodati, specijalno za zdravlje vašega srca.
Mi danas znamo da mačja kanđa može prirodno smanjiti rizik od nastanka srčanog i moždanog udara, preventivno sprječavajući da vama nastane u tijelu krvni ugrušci, a to sve itekako želite, specijalno u ovim modernim vremenima kada veliki broj osoba umire od srčanog i moždanog udara. Mačja kanđa prirodno smanjuje visoki krvni tlak, jako dobra situacija i izvanredno prirodno djeluje na poboljšavanje raznih neuroloških simptoma. Ono što možemo reći, sposobnost mačje kanđe da snižava visoki krvni tlak pripisuje se alkaloidu poznatom kao hirsutin. Utvrđeno da ovaj alkaloid koji promiče zdravlje specifično djeluje kao blokator kalcijevih kanala u srcu i krvnim žilama, što je nevjerojatno bitno za reći. I kada uzimate mačju kanđu, vaš imunitet, osim što će biti bolji, vaša probava i probavni sustav će bolje raditi. Manje napuhanosti, nadutosti, problema sa probavom, to itekako želite i vjerujete da mačja kanđa pomaže u čišćenju probavnog takta od toksina i samih infekcija, što je izvanredno bitno za reći. I rekao sam vam, ima još puno zdravstvenih blagodati mačje kanđe, međutim to je još jedan od onih lijekova za koje mi danas znamo da može pomoći svima koji imaju probleme sa artrotskim promjenama. Danas govorimo o artrotskim promjenama u koljenu, ali ovu biljku itekako možete koristiti ako imate bilo koje artrotske promjene u leđima, kukovima, stopalima, recimo reumatoidni artritis šaka. Mogu bi vam pomoći da smanji bolove, upale, otekline, poboljša cirkulaciju, generalno puno toga može pomoći, a da praktično nema nuspojava. To je sve ono što itekako mi želimo. Kako ćete praviti čaj od mačje kanđe? Za čaj vam treba 300 ml vode, 1 do 2 male žlice čaja od mačje kanđe, malo soka od limuna i 1 mala žlica meda. U 300 ml vode dodajte čaj od mačje kanđe. Ostavite neka prokuha. Sada smanjite vatru i dodajte nekoliko kapi soka od limuna. Limun pomaže da se brže oslobode tanini iz mačje kanđe. Ovo je recimo interesantno što ne radimo u većini čajeva, međutim pokazuje se da određene komponente kao što su tanini u ovoj mačjoj kanđi bolje izraze kada kuhamo čaj, kada par kapi samo limunovog soka dodamo unutra. To lagano kuhamo. Vodu, čaj od mačje kanđe, malčice samo limuna, nekih 5 do 7 minuta. Nakon tog vremenskog perioda čaj je gotov. Naravno da ćete ga procijediti i osobno ću vam onda preporučiti da ostavite čaj nekakvih 10 minuta. Neka se lijepo ohladi i kada se ovaj čaj ohladi, vi onda u njega možete dodati još malo soka od limuna, 1 žličicu meda, promiješate i pijete svaki dan 1 puta dnevno. Za veliki broj osoba ovo će biti izvanredno poboljšanje zdravlja, specijalno zglobova. Kao i uvijek, ovakve čajeve ne smijete piti mjesecima zaredom. Osobno ću preporučiti da ga pijete 15 dana zaredom, 15 dana napravite pauzu i možete ispočetka. Rekao sam, za sve koji ste prvi puta čuli za mačju kanđu, odite sad na internet, internetske dućane zdrave hrane, potražite bilo koji oblik mačje kanđe, rekao sam kapsule, tablete, prahovi ili čajevi i konzumirajte iz perspektive svega onoga što sam rekao i još puno više, a specijalno ukoliko imate problema sa samim zglobovima. Ukoliko želite da vas ja osobno liječim od vaših bolesti i oboljenja i želite izliječiti vaše bolesti sa zdravim načinom života, prehranom i prirodnim lijekovima, nazovite Mario Lab Centar na brojeve telefona +385 98 91 79 200. Imate dvije mogućnosti kako ja liječim moje pacijente. Prva mogućnost je da dođete u moju ordinaciju i ću vas ja osobno učiti i educirati i napraviti specijalan program prirodnog liječenja zajedno sa najboljim prirodnim lijekovima na svijetu. Za sve osobe koji nisu u stanju doći u moju ordinaciju, apsolutno ne brinite jer imate mogućnost mojih telefonskih konzultacija gdje vas ja liječim na potpuno prirodan i siguran način putem mojih programa koje dobijete direktno na vašu e-mail adresu. Ono što je bitno za reći, za pacijente i u ordinaciji i putem konsultacija osigurali smo sve najbolje prirodne lijekove na svijetu koji dođu direktno na vašu kućnu adresu. I onda ćete imati sve informacije kako prehrana i prirodni lijekovi liječe vaše bolesti na potpuno prirodan i siguran način.